Obnove Jankovce, to se sve obnove. Jankovce znači zbog toga se spojiti na kanalizaciju. I pogođeni tim novim Jankovcima, mi smo čisto iz Ljubomore kao mjesni odbor, mi smo se malo aktivirali i mi smo zamislili iz Ljubomore prema novim Jankovcima. Znači kako oni rade, kako oni zamišljaju, razmišljaju i planiraju na kraju krajeva, tako smo se mi i u starim Jankovcima, nebitno politički koja stranka, koja boja, koja frakcija, znači mi smo prijatelji, mi tu živimo u Jankovcima, mi tu planiramo živiti, mi smo se aktivirali i nešto smo, znači ušli smo u taj mjesni odbor, mi smo tu zamislili kao mjesni odbor, kao oblik mjesne samouprave koja ima jako male ovlasti, znači taj mjesni odbor više ne raspolaže s novcima, to je neko savjetodavno tijelo prema načelniku, prema poglavarstvu, do načelniku, da li će nas slušati ili neće, ali evo, ako smo imamo nekih ideja, ako su te smislene ideje i ako nas neko podupre, prije svega smo vas tu sazvali, kasnije ćemo i sa udrugama, lovcima, vatrogascima, nogometnim klubom, tenisom, ko već ima. Mi smo htjeli predložiti, znači, taj projekat uređenje, idejni projekat uređenja Gatine. Znači, mi smo zamislili, znači, živimo u tim Jankovcima, želimo napraviti, kako je Denis spomenuo, nešto po čem će stari Jankovci biti prepoznatljivi, a ta Gatina sama po sebi kičma sela, bogom dan teren. Konzultirali smo se sa razno raznim, od profesora do arhitekata i kad smo slali slike, niko nema dojam da ta Gatina tu ima u Jankovcima. Sa Švedskom, sa Amerikom, sa iseljenim Jankovčanima. I ljudi koji ne prolazi kroz Jankovce, znači prolazi tom cestom, spomenuli smo sad, ja ću to kasnije prezentirati, šta smo mi zamislili kroz tu Gatinu. Mi smo, došli smo čak i do ideje nekog skijališta, niko ne zamišlja tu Gatinu i onda mi to ne doživljamo pošto živimo vamo. Niko tu Gatinu ne doživljava kao nešto, bogom dano, zato što prolazi stalno kroz, to je tu. A neko kad dođe sa strane, kad vidi da ti imaš to teren kroz selo, znači to niko ne primjećuje od nas. Ali ako neko promisli malo sa stajališta nekoga koji to nema kod sebe, recimo to skijalište, sankalište, u Vinkovcu imate brda od 4-5 metra gdje se djeca sankaju, prirodno napravljeno brdo od 4 metra, mi imamo prirodno 150 metra, recimo za sankanje. To znači nema niko u županiji, ali dobro, to ćemo se kasnije vratiti. Znači, zamislili smo uređenje Gatine i njeno viđenje kroz 5 do 10 godina. Stoga smo, znači, vas tu zamolili da nas podržite, ako ćete, da nas sugestirate, predložite, osporite, šta već. Na ovom prvom slajdu vidite, znači to je iz katastra, ta Gatina, to je u prostornom planu općine Stari Jankovci, to je znači općina Stari Jankovci, to je općinsko zemljište, to je zamijenjeno za sportsko rekreativne svrhe, znači nikako gospodarstvo, niko ovo. To je zamišljen projekt kroz 5, 6, 4, 5, 10 faza, nije bitno, to ćemo kasnije vidjeti. Nešto slično su napravili novi Jankovci koje sam spomenuo sa sportsko-rekreacijskim centrom, napravišti projekt u 4-5 faza, to vam je ovo. Znači u 4-5 faza, prva faza je bila prošle godine, znači bila je stačionica, druga faza ide tribina, treća faza oni zamišljaju nakrivanje, četvrta faza oni zamišljaju salu za svatove. Mi smatramo da je to njih, to je megalomanski, mi te želje nemamo, ali zamišljamo nešto drugo. Znači mi zamišljamo u ovoj godini ili na godinu, to ćemo vidjeti sa proračunom općine i sa načelnikom, mi želimo prije svega projekt uređenja tog Gatine, kompletno korita od Vinkovačke ulice do Lovačkog doma. Zamišljam projekt u tih par faza, od kojih jedna faza ne bi iznosila više od 5%, znači jedne desetine proračuna, nekih 500-700 tisuća kuna, što su prakse za te kapitalne investicije, znači mrtvačnica 400 tisuća kuna, tribina 600 tisuća. Ne želimo ništa drugo, želimo prvo taj projekat i kroz godine mi želimo tu Gatinu oplemeniti sa sadržajima kojima smo već zamislili. Znači, prvi od njih je mala Gatina. Mala Gatina, ovo je samo informativno, znači to nije ni idejni projekat, ni znači, sugestije mogu doći, možete sugerirati šta, ovo smo mi, nas, 3, 5, 7 mjesni odbor suglasan, mjesni odbor koji broji 11 članova, imali 7 sjednica, donešeno 20-30 odluka, sve jednoglasno. Znači što smo zamislili, sve smo jednoglasno, gospodin Antutić, gospođa Šalaj, Pejo, Peri, Dej, žao mi je sad što gospođa Šalaj nije tu sjedila, ali ona tu trebala nešto prezentirati, ali ne znam, spriječena je. Znači sve jednoglasno, svi smo Starojankovčani i svi ovo želimo. Znači nema stranke, nema ovoga, nema onoga. Prostorno koje je veterinarske ambulante, to je prva faza, za koji smatramo
da je neophodno uređenje u vidu dječjeg igrališta, tobogana, ljuljaških klackalica, igralište u pijesku s umjetnim jezerom, klupama oko igrališta. Uz novoplanirani vrtić koji se planira i ishodi se, i mislim da je dozvola već ishođena, čeka se sufinanciranje države kako već, u školu, znači vrtić u školu, mislimo da bi igralište moglo koristiti za izlete vrtićke djece. Uz ovu fazu, znači te male gatine koja je zapuštena kroz godine, ne znam, zadnje kad je ovo posađeno 80. godina, to ću kasnije vam izvaditi iz Vinkovačkog lista, kad se sadilo. Znači ovaj prostor je skroz zapušten. Općina kosi, ali nema novih sadržaja. Mi smo zamislili taj prostor, dječje igralište, umjetno jezero, gdje bi ta vrtićka i učenička djeca, to. I u toj prvoj fazi zamišljamo od tu nastavku do gatine, to je isto općinsko zemljište, uz taj kanal, neku šetnicu, početak neke šetnice, staze, šta već, da se probije ta ulica, da ne ide kroz selo, do nogometnog kluba Haška, ima prostora, to bi bila u drugoj kao fazi. U drugoj fazi bi bili, znači, sportski tereni. Probila bi se staza do tih sportskih terena. U drugoj toj fazi zamišljamo sportske terene iza slačionice nogometnog kluba, tenis teren, bočalište, malo nogometno igralište, odbojka na pijesku, sve sa rasvjetom tribinom za turnire, fitness na otvorenom, itd. itd. Ovo sad govorim iz perspektive 2020. Da ne bude sad ono utopija, sad mi pričamo šta sad, ne može odjednom, ne trebamo sada, ali trebamo, zamišljamo za 2020. A čini da će stvoriti preduvjeti, napravljene svoje kapitalne investicije, općina to, nešto će se morati raditi. Mi ovako zamišljamo Jankovce 2020. Gatinu kao kičmu sela želimo za sportsko-rekreacijske svrhe, a kasnije ću napomenuti zašto. Na gospodina Šašmita, kako stanovništvo izumire, mi moramo napraviti Jankovce prepoznatljive po nečemu. Dakle, tikvicama kog radište, mi želimo Jankovce zbog bogom danog terena da budu prepoznatljivi po tome. Znači, ta druga faza sportskih terena uz kafe bar sa terasom i roštiljem, koji bi se u dogledno vrijeme trebao proraditi u sportske terene nogometnog kluba Haš, to bi bilo mjesto stalnog okupljena mještana. Treća faza, nogometni klub Kaš Sokol, Stari Jankovci, otkrivanje tribina, radi se na tome, završetak pomoćnog terena za omladinski pogon, uređenje pokosa na nogometnom igralištu. Nogometni klub Kaš Jadran je jedan od 4 kluba u prvoj županijskoj i više, znači 25 najvećih klubova u Vukovarsko-srijemskoj županiji koji nema reflektore. Dosta je napravljeno, sad ću vam kroz slike pokazati šta je napravljeno, ali treba nastaviti u tome budući da nogometni klub skuplja najviše omladine, najviše se radi, najviše djece i najviše ljudi je uključeno kroz rad nogometnog kluba. A sad ću vam ja pokazati, znači, zahvaljujem u općini koja je najviše, ovo je bilo prije koliko, 1998. sa sličnog mjesta 2008. Znači, uporedite to i to, napravljeno je, znači, to je sad iza uređeno, ili ti ova slika iz 2004. 5. i ova slika iz 80. neke. Znači, napravljeno je, ali neophodno je tribina, omladinski pogon, ovaj klub je jedan od najuzornijih klubova Vukovarsko-srijemske županije, radi s mladim, nema igrača sa strane, omladinski pogon i tako dalje i tako bliže. To je treća faza. Haš Sokol, slika mi na Haš Jadran. Uz te terene što smo spomenuli, bočalište, teniski klub i u dogledno vrijeme, ako se pokaže uspješno radi taj teniski klub, prostorije neke ili nešto, sve sportske sadržaje premjestiti na taj teren. Četvrta faza je, to je od nogometnog igrališta prema igralištu do Crvenkovića, tamo kod onog igrališta kod Suvog, tamo kod Pere Vidovića, do tog igrališta, to je sad... do tog igrališta. I ovaj, od Gatine do... Tu se isto, znači u produžetku ide pomoćni nogometni igralište za omladinski pogon, dalje će se zamišlja se dalje tribina, ne treba tu, vjerovatno za sada, možda reflektori, a ovaj tu prostor, baš na ovoj slici, tu je sad na inicijativu mjesnog odbora.